kako da spriječimo da, da se... Kako, vjerovatno treba sad sljedeću utakmicu poredati, koliko nas ima 20, 20 brojeva od 1 do 20, pa 11 onih koji izvuku da igraju. Možda je to lijek. Jer smo mi vrlo brzo od pojedinih igrača napravili svjetski igrač. Nije nama slučajno, nije slučajno što 70% naših igrača sjedi na klupi u njihovim klupama.